Lijepo su to naši preveli vječnici. Doduše, ne znam kako bi se to dalo drugačije nazvati, pa ako imate neki svoj prijedlog, šivnite ga u komentare dole. Ja stvarno ne znam, možda ne znam vječiti ali to stvarno nije puno bolje. Ova jako nova stvar za MCU ide se u skroz drugom smjeru u odnosu na ono što smo do sada gledali. Ovo je skroz novi set superheroja koji su strpani odmah u zajednički film bez da, smo imali, bez da su imali vlastite prije ovoga. O ovome sam pričao već više puta i hvalio Marvel kako je većini svojih superheroja dao vlastite filmove prije nego što ih je sve išao trpati u jedan zajednički. I eto ih sada, ne slušaju vlastiti savjet. Ovdje smo dobili deset novih superheroja. Deset. Znači, Avengera nije bilo toliko u svom prvom filmu, a bili smo upoznati s njima. I kroz film smo ovdje stekli koliko toliko ok sliku o njima, njihovoj motivaciji i tim stvarima, ali realno, većina likova ovdje je jako jednodimenzionalna. I tu nemamo dalje što pričati. Realno, nisi ni mogao drugačije napraviti sa minutažom koju si ima na raspolaganju. Mislim, minutaža je ovdje brdo. Film traje preko dva i po sata, ima dve afte dramatika scene, tako da stvarno morate ostati u kinu jako dugo, ali imate opet deset super heroja. To je brdo likova, jako teško ishendlati sve to skupa od jedan. A drugi problem je rupoviti scenarij i to je po meni najveći problem ovog filma. Ovdje se bavimo full moćnim svemirskim bićima s jedne strane, ali s druge strane ne, imamo jako ljudske drame i svega toga što nam treba da bi nas bilo briga. Ali opet, rupe u scenariju su mi ipak bile malo prevelike, čak i za MCU film. A njima svašta o Praštam jer znam za koju su publiku rađeni, ali, brate, sine, šta je previše, previše, je. O tome ću možda pričati u lajvu koji ide svake nedelje u 19.30 pa naletite. Glumci puno bolje. Richard Madden mi je bio dobar ovdje, međutim kao vođa nije me uspio uvjeriti da je on vođa ičega. Malo mi fali te neke prirodne karizme koju bi trebao imati. Mislim, dobar je on bio, ali znate već kako je Marvel vrhunski inače sa odabirom svojih uloga. Ostali su isto bili jako dobri. Kit Harington, jako dobar. Njega mi je bilo žao što smo ga vidjeli tako malo u filmu. Uloga mu je bila dosta malena. Nadam se da ćemo ga vidjeti u nekim kasnijim filmovima. To je ono baš iznenađujuće bio Dobar. Još me iznenadila Angelina Jolie, ona je bila super, stvarno se nisam bio tome nadao, stvarno bi je bila dobra i ne znam kakve efekte su na njoj koristili, ali izgleda jako, jako lijepo. Uživo je kostur, to već svi znamo, a ovdje izgleda dobro. Malo me podsjetila na one dane kad je žarila i palila na vrhuncu slave. Dajte like za staru Angelinu Jolie. džemachen ona je ovdje glavna junakinja, realno, ali moram priznati da mi nije bila ništa posebno u toj ulozi. Bila je ona okej, okay, da, ali ima tu puno, puno zanimljivijih likova. Recimo Gilgamesh, koji dođe nešto kao Wong za siromašne, ali mi je svejedno bio fantastičan. Njegova super moć je super šamar, znači on ponekad koristi šaku, ali šamari su bili jako, jako, jako više efikasni. Od Eternalsa on mi je bio favorit, a vašeg omiljenog vječnika, napišite u komentare dole. Kumail Nandjani se napucao mišića ovdje e, za vrijeme snimanja, kune se da je sve bilo to prirodno i napišite mi vi e, u komentare jel moguće postići ovu fizionomiju e, ako nisi u životu dizo uteg. I onda u godinu dve vježbanja dođeš na ovo. E, on sad ima 43 godine, po tome ima nade i za mene, e, samo moram ne jest gluposti i dizat teško, jel da? Jelda. Mislim, stvarno mislim da bi trebalo napraviti nekakav video o korištenju steroida i sličnog u Hollywoodu jer ovo postaje malo smiješno. E da, na kraju pored svog tog vježbanja što se izgradio i iz steso na kraju nije dobio scenu bez majice. Samo scenu bez vukava. <laughs> <laughs> Imamo tu i prvog gay heroja, e, to je čak i okej okay ubačeno u priču, ali najzabavnija činjenica vezano za to je bila što su Eternalsi zabranjeni u Kuvajtu, Saudijskoj Arabiji i Katru navodno ne radi gej para, nego radi prikazivanja božanstava, što muslimani inače nemaju praksu radit. Doduše, ovo nisu bila muslimanska božanstva, pa baš i nisam siguran da li vjerujem u te službena objašnjenja. E, izgleda ni ovaj MCU neće ići u kinu, tako da što se box office tiče, ne očekujem rušenje nekih rekorada. Što se ostalog tiče, ovo je standardan MCU film. Soundtrack je meh, negativac ovdje nije toliko jako definiran, ali e, taj dio nikako ne šteti filmu, nikako ne mogu reći da je ovdje išta u tom smislu generički napravljeno. E, borbe su kakve inače budu u MCU filmu. Lijepo izgledaju, ali nema mi tu neke velike težine da ja brinem za te likove. To su sve redom super heroji, neće biti niš. E, efekti, klasično izvrsni za bilo koji Marvel film, setovi su mi bili ok, izvorio bih one babilonske vrtove, jako su mi lijepo ispali, ne znam koliko je to CG scena, koliko set, ali jako, jako lijepo izgledaju. U, uh, uh, da, golemost, golemost, proporcije u zadnjoj borbi, top. To je, to mi se jako, jako svidjelo, uh, skužit ćete kad pogledate. Ali na kraju, kad se sve lijepo istrese, film mi nije ispao kao ništa posebno. Marvel je imao i gorih filmova, ali imao je i puno daleko boljih. Ovo mi je bolje o Black Widow, gore od Shang-Chi-a, neka srednja žalost. Izgleda super, i glumci su stvarno super, ali priča mi je onako, eh, i na dijelovima mi se čini jako, jako razvučen. E, tako, eto. Vaše dojmove širite u komentare. Hvala lepa, lako noć!